Ja sam Tihana Nemčić. Naši će vatreni na ovom svjetskom prvenstvu zasigurno proći skupinu i otići najmanje do četvrt finala, to je sa ovako navijačke strane. Što se tiče najtežeg nam protivnika, spomenula bih prvo Belgiju u skupini, s obzirom da bi bilo jako dobro za nas da kao prvi prođemo skupinu. Međutim, nakon toga ću navesti i sljedećeg nam protivnika iz skupine s kojom se križamo, a to su ili Njemačka ili Španjolska, da probijemo led, odnosno da prođemo tu, ajmo reći, kritičnu fazu natjecanja. Što se tiče napadača koji će postići najviše pogodaka, s obzirom na njegovu efikasnost u HNL-u, rekla bih Marko Livaje.